Zbog velikih gužbi u Fish Deliciousu za svoje mjesto treba se pobrinuti od samog jutra. Hoho, pa dobrodošli na otok Murter. A na otoku Murteru otvorio se tek nedavno jedan nevjerojatan street food restoran. Njegovo ime je lako pamtljivo, a to je Fish Delish, koji nudi nevjerojatno inovativna i originalna riblja jela, koja stvarno morate probati, a ako ne možete vi, dozvolite mi da probam ja. Dobar tek i krenimo!